Opet pitanje o bavljenju lovom. Ja sam student, tako i tako. U slobodnom vremenu se bavim lovom. Član sam lovačkog društva. E sada, selektivan odstrel zbog ravnomjernog očuvanja svih vrsta u lovištu. Da li je dozvoljeno loviti određene stvari samo zbog, evo kako kaže, selektivnog odstrela, jednostavno da bi se balansiralo, čak je ovdje naveden a, primjer a, lisica, pojavi se povećan broj lisica ili divlji svinja, da li je dozvoljeno učestvovati u svemu tome, ako je u tom je korist, znači ako imamo potrebu, pojavilo je se znači velika, velika, velik broj lisica, velik broj divlji svinja, pa da se napravi znači jednostavno sistematski da se to rješava ostrel da bi se izbalansirale stvari na određenom podneblju učestvati u svemu tome inšala bizna ne vidim uopšte ništa u tome sporno s tim što treba uvijek naglasiti na našim podnebljima ljudi kada uh, ubiju divlju svinju uh, nerijetko se dešava ili da je prodaju uh, nemuslimanima ili kompenziraju nekada njima nemuslimani daju ovcu oni njima daju divlju svinju i tako dalje to je neispravno divlja svinja je zabranjena muslimanima za jesti, samim tim bilo koja korist koja proizilazi iz toga je zabranjena. Ono što je zabranjeno jesti, nama je to zabranjeno i prodati, nama je to zabranjeno i poklonuti, nama je to zabranjeno i kompenzirati sa nekim, tako da ubijena svinja znači prema islamu s aspekta islama ne može se koristiti i ne može se, ne može se njeno meso konzumirati, bez obzira da li će ga konzumirati Muslimani što je haram ili dati nekom drugom da ga uh, konzumira.